Imam pitanje da li je dozvoljeno poslije klanjanja namaza dobiti Allahu da nam da što želimo ili moramo posebno klanjati na filu za to. Nema smetnje da čovjek svoju dunjalučku potrebu traži od Allaha u namazu, primjer radi na seđdi, ili da to učini nakon namaza, jer po određenom mišljenju islamskih učenjaka dio hadisa koji govori o primanju dove, govori da se dova i prima i da se čini dova uzvišom Allahu nakon što čovjek klanja namaz. Tako da nema smetnji da insan znači nakon namaza podigne ruke i zamoli Allaha Điršanu za svoju neku dunjalučku i alahiretsku potrebu, nije potrebno da mora poseba namaz klanjati u kojem bi zamolio nešto uzvišnog Allaha. Nije potrebe, nema potrebe čovjek znači nakon svakog namaza koji klanja, da li je to podne i kindija, Šamijacija saba nakon namaza može podići ruke i svojim riječima u dovi zatražiti uzvišnog Allata Vara ono što mu treba, a rekli smo da čovjek kada je u pitanju na fila nema smetnije da na seždi primjer radi i svom, na svom maternim jeziku zatrađu uzvišnog Allata subhanahu tala ono što mu je potrebno.